Salanti, ljubav prema narodnoj baštini i njezinu njegovanju nije važna samo od 10 godina. Desetljećima se to naselje ističe čuvanjem običaje bošnjačko-hrvatske kulture. Kulturno-umjetničko društvo Marica utemeljeno je prije skoro 25 godina. Najvažniji cilj društva je očuvanje narodne baštine i pronalaženje načina da bi što više ljudi upoznalo hrvatske običaje i kulturu. Društvo tijekom svoga djelovanja je već mnoštvo priredaba organiziralo, među kojima je najistaknutiji susret hrvatskih kulturnih društava na duhove, koju su priredbu ove godine već 8. put priredili. Pa evo, došao je i taj dan da su duhovi, mi kažemo je dove, i obično se vodu krajice u selu našem već odavna, kako su moja djeca to su počeli i mi naši sad nastavljaju. I hvala Bogu, evo moje tri unučice su odrasle već, tako da i one su mogle početi ići krajicama kroz selo. Ja pjevamo, evo nastupamo sad i mi večeras i jako nam je lijepo da i djeca naša, unučice naše, a i mi kao baka i na jednoj pozornici pjevamo i plešemo. A ne, to je moja nošnja od moje mame i od moje bake, a curicama nešto sam preuredila moju nošnju kad sam bila dijete, a nešto sam njimi šila novu nošnju. Društvo danas broji oko 100 članova. Imaju posebnu skupinu za odrasle, za omladinski i gimnazijski naraštaj, skupinu za osnovnoškolce, a prije nekoliko godina podučavanje hrvatske plesove i najmanjima, mališanima iz mjesnog i okolnih vrtića. Djevojčice iz najmanje skupine ove godine su se pridružile prvi put većima i išle u krajice. Išli smo krajice, pjevali smo i igrali smo. Bili smo u Salanti kod Nemet kuće, dobili smo novaca, šećera i čokolade, doktore i astuktanca i onaj mutogatuš. Zato volim plesati jer dobro je. Žufi, Lena, Liza. Da, ovo je moja baka, baka je pravila. Društvo pored mjesnih bošnjačkih plesova uči i prikazuje i plesove drugih hrvatskih etničkih podskupina kao što su pomorski, šokački ili bunjevački plesovi. Redoviti su sudionici mjesnih i okolnih priredaba, ali godišnje više puta nastupaju i u Hrvatskoj te raznim festivalima. Ja se zovem Lilijana Kun i imam 11 godina i živim u Salanti. Jer plesam u Hrvatskoj kudu Marica više godina. Bili smo u Srijedaheju u dječjom festivalu. Običaj kraljica smo plesali i hopa cupa i bošnjačke plesove. Bila sam u Salanti i plesala sam kraljica. Na Maričinim priredbama često nastupa i svojim glasom oduševljava publiku i ženski pjevački zbor Augusta Šenua iz Pečuha, koji zbor ove godine obilježava 40. godišnjicu postojanja, koji jubilej će zajedničkim veseljem proslaviti u jesen. Naš zbor već evo djeluje blizu 40 godina, ali mogu reći da možda i više, pošto smo odgajateljice i dadilje se skupile u vrtiću, počele smo pjevati da predamo ne samo dječje pjesme, nego i naše narodne pjesme što smo mi učili od naših starih. I to je tako krenulo. Nakon pola godine se otvorio Hrvatski klub Augusta Šenua i mi smo se preselili tamo i od onda do dana današnjeg tamo pjevamo. Svake nedjelje imamo probu, redovito idemo na probe, pjevamo, vježbamo, ali glavni inicijator nam je bio pokojni čika Ladislav Matušek koji nas je učio. Ne da nas je učio, ponekad nas je nagrdio ako nismo tako pjevale, nismo bile poslušne.
ali to je trebalo. Sad, poslije 40 godina smijem reći, dobro je bilo i treba ponekad i kritika, jer iz toga se uči. I tako smo nastavile. Bile smo na, ne znam broj reći koliko nastupa, bili smo od Hrvatske u Srbiji, u Italiji, u Finskoj, bilo gdje na svijetu nam puno, puno starana su nas zvali i mi smo se uvijek rado odazvali. I ja mislim to je dokaz da i do dana današnjeg nas zovu ako ima nekakve hrvatske priredbe u okolici Pečuha, mi smo tu i ako smo potrebne dođemo. Sad smo malo drugačije pošto u okolici Pečuha žive Bošnjaci. Možda će plesači plesati bošnjačke plesove, mi ćemo vam pjevati o Podravini. Jer to smo vrlo, vrlo davno pjevale, sad smo izostavile te dvije godine kad je bila ova pandemija i sad smo malo to obnovile, pa ćemo Podravinu malo pokazati i ovoj publici da i oni znaju. Pored okolnih zborova i plesnih društava, Kud Marica na svaku svoju priredbu pozove i neko društvo iz Hrvatske ili iz drugih krajeva Mađarske. Tako je ove godine odabir pao na plesnu skupinu Zorica iz Erčina, koja je prvi put nastupala u Salanti. 15 évesek vagyunk idén, szeptemberben lesz egy nagy gálánk, szeptember 17-én, amikor az összes táncot felvonultatjuk, ez volt a 10 évesen is. Kicsit öregebbek vagyunk, meglátjuk, hogy fog sikerülni. Most egy bunyavász tánccal készültünk, ezen kívül makedón táncokkal is tudunk fellépni szerb Sumadia környékéről, Gucsa, Tuzla környékéről, dalmát táncaink is vannak, úgyhogy ezekkel szoktunk az országot járni, illetve Horvátországban vagy Szerbiában szerepelni. Kezdetben az Erci város önkormányzata, aztán az Erci város horvát nemzetiségi önkormányzata, és szépen lassan, ugye, ahogy belejöttünk, pályázatokat írjuk, és nyerjük el az erre fordítandó összeget, és ebből utazunk, illetve lépünk fel, varjuk a ruhákat.